Dobroveče svima i dobrodošli na maturalnu zabavu 66. naraštaja širokobrijeških gimnazijalaca. Došli smo večeras ovdje da ih ispratimo u trenucima kad se primiče kraj njihovog srednjoškolskog školovanja, da im se zahvalimo i dajemo snage i poticaja za sutra što ih čeka u životu. Riječ je o još jednoj generaciji ili naraštaju maturanata koji su ubilježili svoje srednjoškolsko školovanje. Danas, kada evo privodimo, a službeno u ponedjeljak završava njihova redovita nastava, a već danas smo po dobro snimili njihove ocjene, srednja ocjena ovog naraštaja je 4,11. Uistinu velika srednja ocjena, s tim da jedan odjel ima i prosječnu ocjenju 4,79. Malo smo hendikepirani možda ovom generacijom zato što se ona podijelila, ajmo reći, na dva dijela, oni koji su završili osmogodišnje i oni koji su završili devetogodišnje obrazovanje, pa je nešto brojnija. Ali isto tako jednako moćna i dobra kao i one koje što su bile prije njih. Vratit će se opet broj maturanata na njihov normalan broj, ali kažem, obilježili su svoje školovanje vrhunskim doprinosom, obilježjima, svojom mirnoćom, pameću i vrlo je zanimljivo, da sam bio možda na njihovom mjestu, bio bi možda malo življi ovih dana, zadnjih desetak dana, bili su premirni, ja sam računao da će im se malo pridružiti ispred škole, da malo zapjevamo, zaigramo, ali su bili premirni, dobro su slušali svoje razrednike i zaista su se vrhunski ponašali. Ja sam uvjeren da će oni danas sutra, kad naprave novi iskorak, biti naši vrijedni veleposlanici, gdje god budu. Uvjeren sam da će se vratiti. Neka se školuju diljem svijeta, ali neka dođu naš široki brijed, budu naša nova snaga. Treba nam pametnih, mladih, školovanih ljudi. Nemojte biti skloni brzim i lakim diplomama. Trudite se da imate znanje i jedino tako kao narod, kao manji narod na ovim prostorima, možemo opstati. Ja vas sve skupa još jedanput pozdravljam, želim vam svako dobro, a mi ćemo se s maturantima još družiti 20 i nešto dana kada dolazi i njihova matura. Oni su vezani za dvije mature, maturu kod nas, ovdje u Bosni i Hercegovini, najviše, dakle ovdje u Širokom Brijegu i upisima na sveučilište u Mostaru, ali su isto tako vezani i za državnu maturu u Republici Hrvatskoj, gdje se prijavilo njih 45. O rezultatima ovih učenika zaista bi mogao govoriti ne znam nija koliko, uspjesima ovdje i ondje. Treba, ali moramo napomenuti da su osakaćeni dijelom zbog korone koja ih je pogodila, ne samo njih, nego i sve nas ovdje, i učinak bi zaista još bio, ajmo reći, bolji ili vidljiviji, zato što bi ti rezultati bili prikazani i tako dalje. Na mnoga natjecanja nismo se mogli pojaviti upravo zbog korone i svega toga. Ali uistinu, ondje gdje smo se pojavljivali, ostvarivali smo dobre rezultate, a ove godine još i bolje. I ne samo naši maturanti, već i učenici prvih, drugih i trećih razreda, a isto tako i naši profesori. 38 učenika je četvrti razred gimnazije završilo odličnim uspjehom, a 19 ih je oslobođeno mature. 5 više nego prošle godine kad smo imali nešto brojniju generaciju. Od 19 učenika koji su oslobođeni mature, imali su dakle odličan uspjeh i uzorno vladanje. Prva ili najbolja među njima, a bilo je teško odrediti, bila je učenica 4. B odjela, Mija Hrkać. Poštovani profesori, roditelji i kolege maturanti, čast mi je obratiti se svima na ovakav način. Posebna je čast biti izabran između nas 70-ak kao učenica generacije. Zahvalna sam Bogu na ovakvom daru. Iza ove titule krije se mnogo truda, rada i zalaganja. Moja obitelj najbolje zna koliko sam neprospavanih noći provela trudeći se. Zahvalna sam na tome što su me izveli na pravi put i što su mi na vrijeme usadili dobre radne navike. Hvala im na bezuvjetnoj podršci i ljubavi. Sretna sam što ih danas vidim ovako ponosne. Posebne zahvale idu i svim mojim profesorima, kao i ostalim djelatnicima škole. Pravi je blagoslov imati ljude poput vas na životnom putu.
Hvala na prenešenom znanju i trudu te izdvojenom vremenu, a posebno pohvaljujem vašu posvećenost poslu i prijateljski odnos koji smo tijekom godina ostvarili. Svi skupa zaslužni ste za neizmjernu čast koju danas osjećam. Dobro večer, evo u prvom redu pozdravio bih najprije vas maturante, jer ovo je večeras vaša večer, večeras ste vi najvažniji u našemu gradu, u našemu Širokom Brijegu, ovo je vaša večer. I svakako da ću trebam pozdraviti i oni to zaslužuju, vaši roditelji koji su vas evo doveli do ovog trenutka. Znamo svi da su ova moderna vremena sve zahtjevnija, složenija, tako i za vas maturante, tako i za roditelje. I roditelji svakako od mene svaku čestitke za ovakve maturante, kao što reče ravnatelj, ovako lijepe i dobre i ponašanje i uspjeh u školi, tako uvijek se znaju se uputiti kritike na račun mladih, ali mladi su mladi i nikad vam neće biti ljepše. Čestitke treba uputiti našim profesorima i vjeroučiteljima koji su evo se trudili kroz ovo vaše školovanje do dana, evo do ovih dana, da prenesu na vas to znanje i da stvore podlogu za vaš dalji život. I vi ćete posle ove vaše završetka gimnazije nastaviti birati i odabrati svoje pravce u životu, svoja zanimanja. Nadam se da će vam se ostvariti želje, to ponekad nije ni jednostavno doći do željenih fakulteta, ali evo, s obzirom da ste, imate dobar uspjeh u školi, ja se nadam da ćete vi uspjeti položiti prijemne ispite i upisati ono što želite. E šta vam reći pametno, vi ste pametni i ja sam uvjeren da ćete vi u životu znati se suočiti sa svim onim zadaćama koje se same postavite pred vas ili ih vi sami neke cilje postavite. I mislim da imate dobre startne pozicije, rekao sam danas, roditelji u istinu ulažu u svoju djecu i daju im mogućnost da ostvarite svoje cilje. Život, jedan je život, kažu, ali treba ga iskoristiti, ne slažem se s onim da treba sve i čuti i vidjeti, ali da treba iskoristiti ono što u životu može dobro doći i vama osobno i našem Širokom Brijegu i vašim roditeljima. Ja sam tu u istinu, nije vam ni lako. Danas je ovo, rekao sam, vrijeme i ova moderna vremena i trendovi svakakvi su u istinu složeni, ali tu morate biti čvrsti i odlučni, znat kako se postaviti u svakom trenutku. Što se tiče nas Širokobriježana, ima nas previše koji su se potvrdili i u Širokom Brijegu i u svijetu, i ja ne sumnjam uopće da ćete i vi tako isto nastaviti tu našu tradiciju. Nadam se da ovu tradiciju odlaska iz ovih krajeva da ćete što manje konzumirati, ali evo, zbog naše povijesti i složenog stanja kroz cijelu našu povijest, mnogi su iz nekih razloga i morali, željeli i odlazili iz ovih krajeva, ali i ja se nadam i preporučujem vam i želio bih da vas da što manje o tom razmišljate, jer ima ovdje prostora i kruha. Ja sam uvjeren, ovo danas što imam u Širokom Brijegu je zahvaljujući uglavnom tom, ja volim reći, zahvaljujući našoj domaćoj pameti, domaćem i kapitalu i znanju, i to je dobra osnova. E sad, na nama svima, a vama pogotovo, je dolazi vrijeme da nastavite stvarati još bolje uvjete
da se u široki brijeg i sad ima dolazaka iz ovih iz regije u široki brijeg, komu se god ukaže prilika, i vama bi isto preporučio da na tomu radite, da ostanete u širokom brijegu. Ja vam želim da vam evo i ova večerašnja večer prođe u miru i da ova fešta, evo kako reče ravnatelj, niste previše živahni, što bi rekli, i čuvajte se da ovo privedete nekako kraju, da nastavite živjeti dalje, i želim vam večeras da se veselite i ovih svih dana koji su predali, da ih nekako provedete i da vam ostanu u najljepšem sjećanju na sve ono što ste proživjeli u proteklom vašem školovanju, i želim vam uspjeha u daljem životu i radu. Živjeli, hvala. Neću ja duljiti. Evo, sve vas srdačno pozdravljam i Bogu hvala na vama što postojite, što ste tu gdje jeste, i Bogu hvala na vašim obiteljima zbog koji ste to što jeste. Hvala vašim profesorima, kako onima u osnovnoj školi koji su vas vodili, tako i u srednjoj školi, ravnatelju, razrednicima, svima onima koji su vam do sada pomagali na vašem životnom putu. Bogu hvala na vašim nadarenostima koje imate, niste ih vjerojatno još dovoljno ni svjesni, postaćete ih svjesni zašto ste sve sposobni. Postaćete sve svjesni da jeste i možete biti dobri i čestiti ljudi i kršćani. Evo, ja bih vam samo par tih stvari rekao, da ne zaboravite da ste prvo i prije svega pozvani biti ljudi, zato budi čovjek. Zatim upamtite dobro da ste Hrvati i Hrvatice, budite ponosni na to, na svoj identitet, na svoju kulturu. I nemojte se nikada odcijepiti od velikog stabla Katoličke crkve, već crpite iz nje, svoje majke, sve ono dobro što vam kao Božjoj djeci pripada. I ono što sam vam jučer rekao i na svetoj misi, budi originala, nemoj biti kopija, ne trebaš se s nikim uspoređivati, imaš svoj put, rođen si i stvoren za nešto veliko i jedinstveno i možeš to ostvariti. Evo, neka vas prati zagovor naše majke Širokobriješke Gospe, i naravno, kad god budete imali potrebu ili u životu budete me se htjeli spomenuti, zovnuti, slobodno vam je poslati poruku, što vam god treba, tu sam za vas. Živjeli, Bog vas blagoslovio.